Dobrodošli u budućnost. Nova Sky Air A serija iz Daikina. Kompaktni i tiši, s proširenim radnim područjem u svim klimatskim uvjetima i povećanim cijevnim razvodom. Sky Air A serija nudi prilagodljivi dizajn, čime se postiže brže i jednostavnije planiranje u svim vrstama malih komercijalnih sustava, uključujući prodajne prostore, urede i server sobe. S kućištima s jednim ventilatorom i visinom manjom od 1 metra dostupnim u svim učinima od 7 do 14 kW u serijama Advance i Active, Alpha serija također nudi jedinice s 2 ventilatora kod jedinica s učinom od 10 kW i više. Uz smanjenje težine do 20%, Sky Air A serija lakša je i ugodnija oku. Izmjenjivač topline s 3 reda nudi visoku učinkovitost uz zadržavanje kompaktnosti. A serija je omiljena kod instalatera jer nudi već napunjene cijevi s većom duljinom, čime se osigurava brža ugradnja na terenu. Pored toga, manja težina jedinice olakšava njezino premještanje na potrebno mjesto. Kada su u pogonu, ugrađene tehnologije u vanjskoj jedinici osiguravaju niže razine zvuka vanjske jedinice. Nova Sky Air A serija odlikuje se novom zamjenskom tehnologijom, pa nije potrebno čišćenje cijevi zahvaljujući HETA filtriranju, što osigurava jednostavnu i brzu zamjenu postojećih sustava. Sky Air A serija ima široko radno područje od -20 stupnjeva Celzijevih u hlađenju i grijanju i povećanu duljinu cijevi do 85 metara. Karakteriziraju redizajnirana prednja zakretna ploča, koja omogućuje jednostavan pristup komponentama. Tu je i novi 7-segmentni zaslon koji olakšava očitavanje kodova grešaka. Ugrađena funkcija provjere nepropusnosti u Alpha seriji nudi optimalne uvjete rada za većinu najzahtjevnijih postrojenja. Na taj način, Sky Air A serija nudi brži rad u svakoj fazi ugradnje, puštanja u pogon i servisiranja. Iskorištavanjem prednosti energetski učinkovite i ekološki prihvatljive radne tvari R32, nova Sky Air A serija nudi rješenja sustava za budućnost uz energetsku učinkovitost do stupnja A++ i niže troškove rada. Uz Daikin inovacije u samom srcu sustava, nova A serija odlikuje se visoko učinkovitim swing kompresorom, koji glavne pokretne dijelove objedinjuje u jednoj komponenti. Ova jedinstvena i patentirana tehnologija povećava učinkovitost kompresora i radni vijek sustava, te je dizajnirana i proizvedena posebno za radnu tvar R32. A serija nudi značajno povećanje pouzdanosti u svim vremenskim uvjetima, što za posljedicu ima manji broj poziva na teren, a za to su zaslužne 3 važne značajke. Jedinstveni kanali za radnu tvar jamče stabilno i kontinuirano grijanje čak i u najekstremnijim zimskim uvjetima. Kanali u donjoj ploči za radnu tvar onemogućavaju zaleđivanje otvora za odvod kondenzata, čime se osigurava optimalni odvod ledene vode. Drugi kanal u donjem dijelu vanjskog izmjenjivača topline osigurava stabilan učin bez stvaranja leda, čak i na vanjskim temperaturama do -20 stupnjeva Celzijevih. Treće, tiskane pločice, PCB i električni dijelovi hlade se sa radnom tvari, pa se navedene komponente hlade na stabilnijim temperaturama i učinkovitije nego konvencionalnim zračnim hlađenjem. Uključivanjem dokazanih prednosti promjenjive temperature radne tvari u postizanje najviših stupnjeva učinkovitosti, Sky Air Alpha serije jamče optimalni komfor i fleksibilnost, koji su primjereni potrebama svakog pojedinog kupca. Naša promjenjiva temperatura radne tvari osigurava povećanje izmjerene energetske učinkovitosti do 22% zbog povišenja temperature isparavanja. Pored toga, strujanje hladnog zraka eliminira se povišenjem temperature na izlazu za 3 do 4 stupnja Celzijevih, što pomaže u stvaranju optimalnog okruženja za kupce. Kupac može upravljati sustavom s pomoću mobitela ili tableta i preko usluge Daikin Clouda. Na taj način Sky Air A serija nudi skup funkcija koji će zadovoljiti i najizbirljivije korisnike.
dostupno u 3 modela. Svjetska klasa Alpha, Advance i Active. Novi Sky Air nudi najbolje pogodnosti u svjetskoj klasi za vaše kupce i poduzeće, koji su okrenuti budućnosti. Budućnost je u vašim rukama.